Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u našu današnju emisiju Mladi u centru. Danas mislim da čak imam najviše gosti odjednom na hrpi. Sa mnom su zapravo tri krasne djevojke. To su Alenka, Ana Marija i Anđela. Cure, lijep pozdrav i dobrodošle. Pozdrav. Koji nam dolaze iz udruge Carpe Diem, a zapravo ćemo danas popričati o vašem sjajnom iskustvu. Dakle, posjetile ste Mađarsku na tjedan dana u sklopu razmjene mladih pod jednim ovako vrlo interesantnim nazivom, a to je Share Your Culture Balkans. Ispričavam se, malo mi puno tih šr sve ovoga odjednom. Cure, gdje ste točno bile? Što se radilo? Evo Ami. Znači, Bog Darija. Pozvani smo bili tjedan dana u Mađarsku, u grad Zebegeni, skroz na sjeveru Mađarske, na granici sa Slovačkom, pored Dunava. Jedno jako malo mjesto, puno prirode, malo kućica. Uglavnom, ideja je bila, znači, okupilo nas se iz 5 zemalja, znači, s Balkana. Bugarska, Makedonija, Srbija, Hrvatska i Mađari, koji su zapravo organizirali cijelu razmjenu. Ideja je bila u tjedan dana da osmislimo koncept i radionice kako ćemo na jednom festivalu koji se održava za vikend u Zebegeniju podijeliti našu kulturu u Mađarskoj. Evo ga, cure, kako smo se malo prije neformalno družile, zapravo ste mi rekli da je bilo oko 25 sudionika iz 5 zemalja i da ste bili podijeljeni u različite timove i svaki tim, odnosno grupa, imao nekakav specifičan zadatak. Anđela, koji su bili timovi? Dakle, da smo podijeljeni na youth workere, na decoration team i na glazbenike. Decoration team, u kojem smo bile Alenka i ja, i još, znači, dvije djevojke iz naše grupe, odnosno predstavnici Hrvatske. Mi smo se bavili uređenjem prostora u kojem se održavao Valdorski festival. U sklopu projekta smo izgradili konstrukciju koja je kasnije poslužila kao šator u kojem su youth workeri prezentirali programe kao što su Erasmus Plus, EVS i tako dalje. Između ostalog smo kao hrvatski tim napravili svoj individualni projekt koji se bavio tradicionalnom hrvatskom kulturom kroz nekakve simbole. Glazbenici su imali nekakvu svoju suradnju u sklopu koje su osmislili pjesmu koja slavi sličnosti balkanskih kultura i ono sve što nas zapravo veže. A o youth worker skupini može, ja mislim, najviše reći Ami, koja je sama sudjelovala. Da, ideja za youth workere je bilo, znači, isključivo prezentirati pogodnosti, na primjer, Erasmus Plus programa, EVS-a, kvalifikacije koje se dobivaju, znači, sudjelovanje jednih takvih programa, znači, samo procjena kroz certifikat, na primjer, Youth Passa. Mađarska, tako su nam rekli, Mađarska, mladi ljudi u Mađarskoj su jako loše informirani o pogodnostima Europske unije i dosta imaju problema sa euroskepticima i mi smo kao pokušali složiti, organizirati što bolji program mi youth workeri kako bi to mogli prezentirati mladim ljudima o pogodnostima. Isto tako uključili smo u tu cijelu priču, uključili smo neke balkanske običaje, naše tradicionalne plesove, igre iz djetinjstva, gdje su ljudi nam se mogli pridružiti i ujedno se podružiti sa nama. Osim zapravo informiranja, Ami, u kojem si, evo ga, ti bila kao jedina od vas tri ovdje koje ste sa mnom, Alenka, ti si bila u decorations timu, pa evo ga, zanima me točno koji su bili tvoji zadaci, što si sve radila? Mi smo svi zajedno sudjelovali u zadacima koji su nam bili zadani. Dakle, prvo smo izrađivali šator, postavila se ta konstrukcija i izrađivali smo klupe od paleta, stolove od paleta, bojali smo tkaninu za šator. Ne znam, individualno smo radili taj skupa projekt, postavljali smo, to je to. Evo ga, sad si spomenula individualni projekt, rekla je Anđela malo čas, da to zapravo nije bilo obavezno, to je nešto što ste vi ovoga potaknule. Zašto još jedan individualni projekt?
Pa, pošto smo mi zapravo kao nekakva ekipa već dosta uhodani jedna sa drugom, znamo se već od prije, svi smo više manje neki vizualni umjetnici zanimene, znači vizualna umjetnost i vizualni mediji. Na putu do Mađarske smo zapravo, mislim, počeli pričati o tradicionalnim motivima hrvatsko-bosansko-albanskih tetovaža kao o ideji koja može, znači, poslužiti za temelj za neku našu individualnu instalaciju. Nama je prvo zapravo što nam je palo na pamet kada smo se opet sve našli na istom mjestu bilo da ostvarimo neku svoju međusobnu suradnju i da i na taj način doprinesemo, znači, samom konceptu projekta na kojem smo sudjelovali u sklopu tog Voldorfskog festivala. Naša instalacija je bila video instalacija koja je uključivala stop animaciju gdje smo zapravo manipulirale simbole koji su bili, znači, ponuđeni kao tradicionalni motivi za tradicionalne hrvatske bosansko-albanske tetovaže. Manipulacijom objekta postiže se, znači, nekakav novi pogled, nova perspektiva na dani mediji, a nekakvim, znači, kolaboracijom između Anite koja je bila zapravo više animatski nastrojena, pa onda Jasmine koja je radila više apstraktni crteži, apstraktne slike, pa onda sa nekakvim elementima grafike izašao taj nekakav postprodukt s kojim smo svi više manje zadovoljni. Projekt se zove Tinta. A kolektiv je lijepe naša. Ono što svakako želim prokomentirati je zapravo sam naziv, pa možda i koncept razmjene mladih. Moramo zapravo biti iskreni, mislim da su svi toga svjesni, ali se nedovoljno ovoga govori da se sam Balkan kao pojam i kao, naravno, kao kulturološka, ali i geografski koncept vrlo često koristi u nekom uvredljivom kontekstu. Zanima me, jeste li se u bilo kojem momentu razmjene mladih osjetile tako ili zapravo nije takav jedan duh bio između sudionika? Ja mislim da je cijelo vrijeme tijekom projekta bila važna ona krilatica kao ponosan sam što sam Balkanac. Mislim što se vidjelo na primjer. Anđela, je bilo malo i autokritike, priznaj. Pa autokritika, pa vjerojatno, pa da, mislim, kroz sve se to provlačilo, mislim da smo svi bili apsolutno svjesni one stigme koje nosimo, jel, na projekt svako iz nekakvog, iz svoje zemlje zapravo, mislim da smo se svi skupa jako dobro nasmijali tome, da smo imali veliku prednost zato što se radilo o mladim ljudima koji su zapravo se željeli informirati, koji su ciljano došli na projekt koji ih je zanimao i mislim da smo svi se zapravo u cijelom kontekstu jako dobro zabavili na račun balkanske kulture, jel? Tako je. Ono zapravo o čemu danas razgovaramo je vaš posjet u Mađarsku na razmjenu mladih, dakle u sklopu projekta razmjene koja se zove Share Your Culture Balkans. Zapravo rekli smo da onda ipak nije bilo uvredljivo, nego je bilo produktivno. Spomenuli ste da se cijela razmjena odvijala zapravo u sklopu jednog festivala, Anđela. Voldorski festival. Pa evo ga, zanima me što se konkretno na tom festivalu odvijalo. Rekli smo da je vaša uloga zapravo bila pripremiti jedan dobar zapravo dio za taj festival. Ami? Znači, taj Voldorski festival se organizira već treću godinu. Drugu godinu, i to organiziraju najviše mladi dečki koji su išli u Waldorfsku školu. Znači, festival je postavljen, pošto taj zabegeni grad je dosta zabačen, ima puno zelenila u šumi. Znači, otvoren je tri dana i dolaze mladi ljudi od svuda. Rekla bi samo iz Europe, ali evo, ja sam prvi dan upoznala onog dečka iz Kalifornije. Posjećen je festival, ljudi tamo ostaju spavati, imaju šatore i koncerti se nalaze na više lokacija. Znači, to se cijeli dan, mladi ljudi su tamo, druže se, plešu, idu na večer na koncert. Alenka, kako se tebi svidio taj koncept da zapravo idete istovremeno i na festival i na razmjenu mladih, odnosno da stvarno možete spojiti i nekakvo znanje, kreativnost, energiju tijekom dana i naravno super zabavu na večer? Pa ja mislim da je bilo svakako dobro jer je svako mogao izabrati što želi raditi, neko je htio biti dolje i sudjelovati u tradicionalnim igrama, neko je mogao biti gore i slušati glazbu, otići na koncert, zabavljati se jednostavno i to je to. Ali svakako smo naučili puno stvari, recimo naučila sam raditi puno stvari koje ne bi ovdje napravila nikad. Na primjer, uvodnu pilu. Tako.
Naprimjer, evo slobodno ovoga, baš nas zanimaju ti detalji. Znači, rekla si da je ta razmjena bila vrlo korisna za tebe u smislu stjecanja nekih novih kompetencija, između ostaloga koristiti ubodnu pilu. Osim toga, što si još naučila? Napraviti klub od paleta. Ne znam. Služit se alatom. Da, služit se alatom. Poboljšala sam čak i komunikacijske vještine. Više sam komunicirala sa ljudima nego inače, kao na prošloj razmjeni. Svi smo naučili balkanske tradicionalne plesove. Tako je. Svi smo morali plesati. Koliko su slični, a koliko su različiti? Svi su jako slični, ali je to nešto što se nije smjelo izgovoriti na glas, jer je svačiji ples najvažniji i najbolji. Ali ima nešto zanimljivo što je mene bilo. Bilo je, znači, u jednom konceptu se trebalo razviti ideja da će svaka država podijeliti neke igre iz djetinjstva. Pa ispostavilo se da Hrvatska nema svoju originalnu igru iz djetinjstva, jer su sve preuzete sa istoka. Naprimjer? Ledena kraljica. Ali ono što veže sve balkanske igre koje smo igrali je velika doza nasilja. Znači, sve su vrlo agresivne igre i mislim da su se svi sudionici složili sa tim da imamo baš nasilne igre. Sudionici i Mađari su komentirali. Da. Evo ga, da se vratimo na onaj zapravo vrlo bitan aspekt, AMI koji se odvija u tvojoj grupi, a to su dakle youth workeri koji su informirali zapravo mlade i sve sudionike i naravno posjetitelje festivala. Koje mogućnosti se nuda? To su zapravo mogućnosti razmjene, odnosno nekakva mobilnost. Spomenula si u prvom bloku da su u Mađarskoj mladi zapravo neinformirani, pa s obzirom da si ti zaista vrlo aktivna u tom aspektu i da si puno puta išla na razmjene, susrete mladih i tako dalje, možeš li možda komparirati tu situaciju sa Hrvatskom? Čini li ti se da su kod nas ipak više upoznati i da koriste te mogućnosti? Sad ovo mi je sad jako teško usporediti. Pošto dok sam ja radila u svojoj grupi youth workera, to su bili mladi ljudi koji su vrlo informirani i koji su imali veliku strast to podijeliti sa mladim ljudima na festivalu u Mađarskoj općenito. Jedino što kada smo mi krenuli sa tom radionicom, kada smo krenuli informirati ljude, mene je šokiralo veliki postotak ljudi koji su se došli informirati, to su sve mladi ljudi koji su odustali od školovanja, kao srednje škole. Mislim da je to kod njih dosta velik problem i koliko sam primijetila i razgovarala sa njima, o tome se ne priča. Oni isto napuštaju državu, a naprimjer onda imamo drugu krajnost, ljudi koji su došli sa ciljem informirati za Erasmus Plus su bili isključivo studenti, naprimjer, koji su već prolazili neke razmjene, koji su već znali sve, ali ih međutim nije ih toliko zanimao taj interes što oni mogu dobiti od toga, već su samo htjeli se maknut iz Mađarske. I tu je bilo sada jako, mi smo kao youth workeri, ja sam komentirala sa kolegom koji je bio iz Srbije, da mu je bilo jako teško razgovarati sa tim mladim ljudima, pošto je on jako angažiran u svom poslu i da nikada još nije susreo jednu takvu grupu ljudi koju ne zanima što mogu dobiti, kompetencije koje se mogu steći kroz neku takvu vrstu treninga i razmjena, već samo nekakav izgovor da se ode, napusti zemlja, da se nađe nešto bolje. Nešto privremeno, zapravo nekakav odlazak ili nešto. Što zapravo me zanima, Anđela, recimo konkretno u nekakvom tvom slučaju, dakle umjetnica si, u tim si vodama već stvarno jako dugo, kako zapravo netko tko nije recimo student, na primjer, i koga ne zanima Erasmus program ili možda EVS kao takav, kako može iskoristiti, postoje li mogućnosti za mlade umjetnike da recimo na ovako kratkoročne treninge odu ili razmjene mladih i zapravo da i dalje razvijaju svoj nekakav izražaj, poznavaju nove ljude i tako dalje. Pa smatram da se, barem što se mene tiče, dakle, mnogo je toga ovisilo o uključivanju u civilne inicijative, uključivanju u radu udruga koje su se bavile razvojem civilnog društva i tako dalje. Mislim, tu se mnoga se vrata otvaraju, no doduše ti nikad nećeš raditi samo u mediju koji tebe interesira. Osnovno, morat ćeš proširiti i spektar toga što radiš i sve ono što te zapravo zanima, sve ono što je tvoje ciljano, ćeš morat malo preoblikovati, ukalupiti u nekakve drugačije forme.
forme, dakle jako je puno zapravo kompromisa u igri, ali stječe se iskustvo i stječu se zapravo nekakve veze, kontakti i tako dalje, nešto što nam kasnije svima zapravo jako pomogne i svima nam omogući da lakše, bolje radimo, da više surađujemo i tako dalje. Znači recimo Jasmina Jakopanec, naša kolegica s kojom smo se upoznali prošle godine na razmjeni, zapravo s njome smo redovno, ja mislim, u kontaktu, surađujemo, šaljemo si pozive za razne razne inicijative kojima se bavimo. Moram priznati da nas se većinom taj krug poznanika ili krug ljudi s kojima radimo i s kojima imamo nekakve radne odnose širi najviše putem tih neformalnih oblika obrazovanja, projekata, inicijativa i tako dalje. Ne kažem da je obvezno raditi u nekoj udruzi koja se bavi razvojem civilnog društva ili općenito bilo kakvom NGO-u, ali pomaže. Znači, ono, korak je naprijed u svakom slučaju. Zapravo nekako sve tri drugi gosti kad mi dolaze koji su stvarno aktivni u tome svijetu, koji idu na razmjenu, uvijek govore zapravo to povezivanje i nekakav networking. Konkretno vezano za ovu razmjenu mladih, je li se možda rodila neka buduća suradnja, neke ideje za projekt? Alenka? Pa mislim da se rodila suradnja za buduće projekte. Mislim da ćemo ostati u kontaktu sa puno sudionika koji su bili sa nama i da ćemo ih kontaktirati za naše dalje suradnje. U stvari, ljudi koji su bili s nama prošle godine na razmjeni koja je bila organizirana u Karlovcu strane Carpe Diem-a su čak bili sa nama ovaj put u Mađarskoj i u razgovoru smo čak spomenuli nekakve nadolazeće suradnje, načine na koje možemo jedni drugima pomoći, zaći u susred i možda oformiti nekakve veće koncepte koje bi mogli odraditi ovdje u našim lokalnim zajednicima ili negdje vani. Ono što je, kako sam ja bila sa youth workerima više uključena, mislim da ćemo imati, suradnju, potpisati partnerstvo sa jednom organizacijom iz Srbije. Bave se sličnim stvarima kao Carpe Diem i bilo bi lijepo vidjeti da se nešto sljedeći puta organizira ili kod nas ili kod njih. Evo, vidjet ćemo. U svakom slučaju ostat ćemo u kontaktu i veselimo se budućim suradnjama. Ono zapravo što uvijek nekako nam je interesantno u temama koje se tiču programa i mogućnosti mobilnosti za mlade je zapravo nekakva intrinzična motivacija koju svatko od nas ima prijavljivati se na takve stvari. Rekla si ja mi zapravo da je malo bilo i šokantno vidjeti takve ljude i biti u komunikaciji s njima koji se prijavljuju samo zato da bi negdje eto otišli i da netko to financira. Da budemo iskreni, zanima me koja je vaša motivacija, bile ste na puno razmjena sve tri, konstantno ste aktivne. Evo ga, što bi poručile drugim mladima? Dakle, što se tiče mene osobno, moja motivacija za općenito prijave za ovakve programe je krenula od mog prvog iskustva sa neformalnim obrazovanjem, odnosno moje prve razmjene, kada zapravo nisam znala što očekivati, ni što će se konkretno desiti tamo. Nikada do tada nisam sudjelovala u Erasmus Plus programu i meni je to bilo nekako genijalan način baš za to umrežavanje, za upoznavanje drugih kultura, ali za nekakva nova iskustva. Uvijek je lijepo doći negdje gdje nisi bio, biti sa nekim ljudima koji dolaze iz nekakvih različitih kultura, ali vas dežu nekakve minorne stvari kao što je, ne znam, volontiranje, možda rad u nekom NGO, možda je umjetnost, možda nekako kreativno stvaralaštvo, bilo šta. I uglavnom me to i dalje motivira. Znači umrežavanje sa što većim brojem ljudi i upijanje informacija, zapravo vidjeti kako stvari funkcioniraju negdje drugdje, i steći zapravo ona dojam o nekom mjestu, o nekoj kulturi iz prve ruke, odnosno od strane osoba koji žive tamo, koji su tamo odrasli, koji se nose sa svakodnevnom problematikom, vidjet i usporedit kako je nama, kako je njima. Mislim da svi djelomično idemo i zbog toga. Alenka? Ja se slažem isto sa Anđelom i osobno ovo mi je druga razmjena i super mi je što možemo uvijek učiti jedni od drugih tamo. Naprimjer, mislim, u tokom razgovora i komunikacije sa drugim sudionicima uvijek smo se ono ispitivali što ti ovo, što ti ono, što ti znači ova riječ ili ne znam.
Plesovi. Da, plesovi, igre, zajedno smo uvijek sudjelovali u nečemu i sviđa mi se što ima toliko ljudi s kojima se možeš povezati, na kraju su rasnici bolni. Ali osobno... Pogotovo ovoga, da. Uz balkanski temperament, da, bilo je teže zaključiti cijelu razmjenu, to vjerujem. Da, meni ovo, ja sam baš dosta, prošla sam dosta i razmjena i treninga, a ono što je meni uvijek najvažnije, isto slažem se sa Anđelom i Alenkom, znači povezivanje sa ljudima, a ono što je meni uvijek bilo privlačno kod neformalnog obrazovanja, prilika da ja usavršim neke kompetencije koje nemam priliku usavršiti, na primjer u formalnom obrazovanju, nekim institucijama koje mi jednostavno ne daju prostora za to. I ovoga, moram reći, bilo mi je jako zabavno, bilo je jedno jako otvoreni ljudi, otvoreni, tako dragi, puni ljubavi, i evo, nadam se da ćemo baš zbog toga i nastaviti sa njima suradnju. Cure, stvarno mi je bio veliki gušt u današnjoj emisiji. Ono što bi ja svakako zapravo dala si tu slobodu pa pozvala sve naše mlade slušatelje koji se možda još nisu odlučili na taj korak jer ne znaju kako bi zapravo krenuli od kuda, da se slobodno obrate vama ili udruzi Carpe Diem. Vjerujem da ćete biti više nego oduševljene, podijeliti svoja iskustva i možda uputiti mlade ljude koji traže sebe u nečem, kao što si ja mi sama rekla, malo čas neformalnom. Dragi slušatelji, bila ovo još jedna emisija Mladi u centru. Slušamo se iduće nedjelje. Mladi u centru i Trend Radio.